Svaki peti Hrvat ove hladne dane dočekao na rubu siromaštva, a raste i broj beskućnika i korisnika pučkih kuhinja. Četvorica splitskih novinara već 6. godinu zaredom organiziraju humanitarnu akciju Tona hrane za beskućnike, a svake godine prikupe i mnogo više od tone. Hari Kočić. Splitski sportski novinari i ove su godine zasukali rukave za najranjivije. S ponosom mogu reći da je procijenjena količina za sada između 70 i 75 tisuća kuna skupljene robe i higijenskih potrepština. Zahvalni smo za svaki gram od ovih više tona hrane koje se prikupilo. Divna akcija koju su podržali brojni splitski sportaši i sportski djelatnici. Svake godine ova akcija je sve veća i veća, tako da mi je stvarno drago da to napreduje. Nadam se naravno da će do godine biti još veći odaziv. Puno puta sam već stajao pred vama na nenogometne teme i ovo je jedna od tih i uvijek ćemo biti ti koji će podupirati društvo, pomagati, u ovom slučaju beskućnike. Splićani su još jednom pokazali veliko srce i empatiju te do vrha napunili socijalnu samoposlugu. Brojke su prevelike, siromaštvo je u porastu kako u Splitu tako i svim ostalim gradovima. Beskućništvo je tu negdje, recimo nije sad da su to nekakve ogromne brojke, dakle na neki način negdje 100-110 ljudi je u Splitu. Svake godine sam ovdje, pomažem i vrlo sam ponosan. Ja sam tu kad stignem, uvijek pomognem tim dobrim ljudima. I tako dobri ljudi pomažu dobrim ljudima, iz godine u godinu sve više ne gubeći motivaciju. Ako zbog ničeg drugog, onda zbog toga što dajući drugima dajemo i sebi.